Dobar vam dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jednu emisiju Podravina i Prigorje. U ovoj emisiji biti će sporta, kulture, humanitarnih akcija, stoga ostanite s nama kako biste saznali koji su događaji obilježili protekli tjedan. Humanitarna akcija Darujmo prostor Laticama započela je još prošle godine. Sada su se u akciju uključile i rukometašice Podravke, koje su jednu od najvažnijih utakmica sezone posvetile našim Laticama. Rukometašice Podravke uključile su se u humanitarnu akciju za udrugu Latice, te će svojom igrom pokušati pomoći u sakupljanju sredstava za njihov novi dom. Humanitarna akcija Darujte prostor Laticama započela je u prosincu prošle godine. Kroz humanitarnu akciju smo prikupili 50.000 kuna, tako da imamo sada za ovu prvu fazu za izradu projektne dokumentacije i sada nam predstoji jedno zahtjevno razdoblje u kojem ćemo morati razraditi način, odnosno faze adaptacije tog samog prostora. Znači, prostor se nalazi u prostoru kampusa. Pristupačan je, odnosno idealan je iz nekoliko razloga, zbog osoba, znači pristupačan je za osobe s invaliditetom, dovoljno je prostoran za sve naše trenutne programe rehabilitacije koje provodimo i daje nam mogućnost širenja, znači otvara nam znači onu našu viziju koju smo htjeli, širenje novih socijalnih usluga. I naravno možemo se onda javljati na sve projekte uz naravno još nove partnere. Tu nam predstoji znači javljanje na EU fondove da možemo taj prostor adaptirati. Latice su dobile svoj novi dom koji je prilagođen za osobe s invaliditetom, no još je uvijek puno radova pred njima da bi prostor učinili funkcionalnim. Humanitarna akcija nastavit će se i tokom godine kada bude poznat iznos troškova adaptacije. Evo, iz toga svega je iznjedrilo ovo jedno prekrasno prijateljstvo. Ja se nadam da ćemo našu suradnju nastaviti i dalje, ne samo zbog naše djece, već i zbog cijele šire okolice, da jednostavno i širu zajednicu više informiramo o važnosti ovakve suradnje. Rukometašice Podravke s veseljem su se uključile u akciju te odlučile jednu od najzanimljivijih utakmica ovog perioda pokloniti za Latice. Inicijativa, odnosno nekakvi početni razgovori što se tiče suradnje rukometnog kluba i udruge Latica krenulo je, jer ja i Dražen se znamo od prije, pa smo se čuli i razgovarali na način da bi bilo dobro da rukometni klub na neki način pomogne udruzi Latica, što smo mi naravno s veseljem i radošću prihvatili. Samim tim, jer naša trenerica je već meni na početku sezone dala u zadatak da bi ona htjela da naša prva ekipa, odnosno cure, da se uključu općenito u društveni život grada Koprivnice. Ovo je bila dobra prilika da rukometni klub Podravka djeluje na društvenoj sceni grada Koprivnice, te ujedno aktivira građane na humanost. S obzirom da ne igramo Europu u proljeće, onda smo se odredili da na neki način nama u principu najbitnija utakmica za ovaj dio prvenstva je utakmica protiv Lokomotive i utakmica na kojoj očekujemo veliki broj gledatelja. I stoga smo se zato i odlučili da ta humanitarna utakmica bude ta utakmica protiv Lokomotive. Rukometašice Podravke u jednoj od najvažnijih utakmica sezone pobijedile su Zagrebačku Lokomotivu te gledateljima priredile pravu sportsku poslasticu. Pobjedom od 16-15 Podravka je došla korak bliže ka konačnom cilju, osvajanju prvenstva. Pa ovako, ovo je stvarno velika pobjeda. Mislim, bez ove pobjede ne bi imali dalje šta tražiti. Prvenstvo bi bilo riješeno, više manje, ali bilo bi riješeno, ne u našu korist. Tako da je ova pobjeda veliki jedan, mislim, iskorak, veliki korak prema krajnjem cilju, a to je osvajanje kupa i prvenstva, u ovom slučaju prvenstva. Utakmica je do zadnjih sekundi bila neizvjesna i borbena. Utakmica je bila tvrda, teška, igrale su se obrane i na jednoj i na drugoj strani jako dobre, iza su golmani također odrađivali jako dobar posao. Kod nas evidentan je bio nekakav grč u kojem smo, jer u principu nama je bilo podmoranje i mislim da je veći pritisak na nas što se tiče tog osvajanja prvenstva. Kažem, čestitam curama zaista za 60 minuta
mučeničke borbe. Podravku su predvodile Vidak i Ihnjeva koje su postigle 14 od 16 golova. Ana Debelić je utakmicu završila nešto prije zbog crvenog kartona, no to se nije odrazilo na konačnom rezultatu. Pa mislim da je ključ bila u našoj obrani, da stvarno smo se u obrani dali maksimalno, puno želje, htjenja. U napadu smo opet malo zaškripali, ali evo na kraju više malo sreće. Na kraju je sreća odlučila i otišla je na našu stranu, na našu veliku sreću i zadovoljstvo. Trener Lokomotive čestitao je Podravkašicama te dodao kako je ovom utakmicom ponovno potvrđena kvaliteta ove dvije ekipe. Ništa, utakmica je bilo ono što ja rekao, da je ova utakmica na evropskom nivou. Pa sada ljudi shvate da u Hrvatskoj da postoji ženski rukomet, ne samo muški, i to vrhunski ženski rukomet sa igram u obrani, sa obranama golmana, sa kontranapadom i sve to. Osim kvalitetne igre, rukometašice Podravke su ovom utakmicom doprinijele i humanitarnoj akciji za udrugu Latice. Rukometašice su na teren izašle sa štićenicima udruge za pomoć osobama s intelektualnim teškoćama Latice, a tokom utakmice za adaptaciju njihova novog prostora prikupljeno je preko 6.500 kuna. Nakon uspješno provedenih akcija, grad Koprivnica pronašao je rješenje za udrugu Latice kojima će ustupiti prostor u Koprivničkom kampusu. Tamo će moći i sadržajnije i kvalitetnije provoditi svoje aktivnosti, no do ulaska u svoj novi dom Latice imaju još dugi put. Nakon provedene humanitarne akcije Darujmo prostor Laticama, grad Koprivnica je udruzi dodijelio na korištenje zgradu u prostoru kampusa koja će im omogućiti širenje aktivnosti i kvalitetniju skrb za njihove štićenike. Naravno, jako me veseli, moram priznati da sam jako pod emocijama jer ovo je na neki način naša vizija udruge da možemo se širiti u smislu da rehabilitacijske programe koje provodimo da možemo još kvalitetnije provoditi, da širimo socijalne usluge obzirom na broj članova. Tako da evo, ova humanitarna akcija Darujmo prostor Laticama, uspjeli smo sakupiti 50.000 kuna. Sada moramo vidjeti projektnu dokumentaciju, znači prva faza će sada ići izrada projektne dokumentacije da vidimo uopće koliko bi nas financijski adaptacija ove zgrade koštala. Kako bi se zgrada obnovila i dovela u funkciju te bila u skladu sa standardima, prema procjenama je potrebno oko 2 milijuna kuna. Znači mi nakon ove sada humanitarne akcije ćemo ići u cjelogodišnju humanitarnu akciju, to smo već okvirno radimo planove koje ćemo aktivnosti odrađivati i naravno planovi su nam se javljati na EU fondove zajedno u partnerstvu sa gradom, sa županijom, sa kampusom, sa Centrom za socijalnu skrb. Znači mi jedino ovako možemo partnerski se javiti i na neki način osigurati ta sredstva. Grad Koprivnica pomaže udruzi Latice u njihovu radu i aktivnostima koje provode, te su se rado priključili i ovoj akciji. Mi smo se uključili u ovaj projekt čime je pokrenuta priča Darujmo prostor Laticama. Nakon brojnih razgovora, dogovora, analiza, više objekata se vrtilo, puno toga se obilazilo, tražili smo doista da izvučemo jedan maksimum i na kraju u suradnju sa gospođom Fuks i njezinim suradnicama i suradnicima smo došli do ovog prostora i izuzetno nam je drago da će i taj prostor kad Latice budu u njemu, kad će obavljati u njemu svoje programe, svoje projekte, će donositi jedan novi život u našem kampusu ili sveučilišnom prostoru u gradu Koprivnici. Udruga Latice dobivanjem ovog prostora od 501 metar kvadratni ostvaruje svoje želje, prije svega mogućnost provođenja kvalitetnije skrbi za svoje štićenike kao i većeg broja aktivnosti. No do ulaska u novi prostor pred Laticama je još puno ulaganja. Prema najboljim prognozama nadaju se kako će za 2 godine postati stalni korisnici Koprivničkog kampusa. Koprivnička opća bolnica dr. Tomislav Bardek uspješno provodi nekoliko projekata, a više o svemu rekao nam je njen ravnatelj na konferenciji za medije. Na redovnoj konferenciji za medije, ravnatelj Koprivničke opće bolnice istaknuo je aktualne projekte u radu bolnice, a jedan od najznačajnijih je svakako nabava uređaja za magnetnu rezonancu koja se u Koprivničkoj bolnici dugo očekuje. Osim nabave uređaja za magnetsku rezonancu za koje je rezervirano 8 milijuna 900.000 kuna sredstava. Nabavlja se uređaj za dezinfekciju vode, odnosno dezinfekciju generalno u djelatnosti za operaciju i centralnu sterilizaciju u vrijednosti 420.000 kuna.
Nabavljaju se operacijske lampe za 3 operacijske dvorane u ukupnom iznosu 480.000 kuna. Nabavlja se jedan respirator za jedinicu intenzivnog liječenja u vrijednosti 240.000 kuna. Uređaj za predpripremu demineralizirane vode za odjel za dijalizu 110.000 kuna. I isto tako i reverzna osmoza za odjel za hemodijalizu 410.000 kuna. Novac za nabavu je osigurala država preko decentraliziranih sredstava, a javnom nabavom ravnatelj očekuje da će biti postignute niže cijene uređaja, te će ostatak novca biti rebalansom preusmjeren na ostale potrebe bolnice. U Koprivničkoj bolnici odvija se i projekt dnevnih bolnica. Dakle, projekt se provodi očekivanom dinamikom sukladno i planu, financijskom planu, ali i planu, da takozvanom planu nabave u projektu i terminski smo praktički za sada zadovoljni sa dinamikom provođenja aktivnosti u projektu, što znači da je sad pred završetkom, do kraja ožujka očekujemo završetak glavnog projekta za projekt dnevnih bolnica, nakon čega će uslijediti tokom travnja priprema i početak natječaja za obavljanje radova, odnosno natječaj za pronalaženje izvođača za radove u projektu dnevnih bolnica. Nakon postojećeg idejnog rješenja, glavni projekt u potpunosti prati plan, a to je da će 9 medicinskih djelatnosti dobiti nove prostore ili će postojeći biti obnovljeni i time uvjeti rada unaprijeđeni. Od ostalih projekata bolnica provodi i preventivne preglede hrvatskih branitelja. Opća bolnica u Koprivnici je sukladno ugovoru sa Ministarstvom zdravstva i Ministarstvom hrvatskih branitelja od veljače prošle godine, dakle točnije od 11. veljače prošle godine, provodila preventivne preglede hrvatskih branitelja u Koprivničko-križevačkoj županiji, za koju smo zdravstveno i nadležni, za naše stanovnike, i obavljeno je nešto oko 400 pregleda hrvatskih branitelja. S ministarstvom će biti potpisan i novi sporazum prema kojem će se jednakom dinamikom nastaviti pregledi i u 2018. godini. Mjesec ožujak, mjesec je frankofonije, a koprivnički ljubitelji u francuski jezik i francusku kulturu svake godine prirede niz događanja kojima ovu temu približe širim masama. Ni ove godine nisu posustali. Francuski krug Koprivnica svojim djelovanjem promiče francuski jezik i kulturu te doprinosi hrvatsko-francuskoj vezi na području Koprivničko-križevačke županije. Jedna takva suradnja nastala je i sa zanimljivim stanovnikom Korčule, koji je glavni grad Francuske odlučio zamijeniti s malim mjestom na hrvatskom otoku te tamo otvoriti knjižaru. Mi smo međunarodna knjižara, tako možemo naći knjige na 12 jezika, ali najviše prodajemo su knjige po redu na francuskom, na hrvatskom, na engleskom, na njemačkom, ali imamo na talijanskom, španjolskom, švedskom, českom, španjolskom i uključen na albanskom i na kineskom. Dio knjiga donio je u Koprivnicu gdje su svi ljubitelji francuskog jezika mogli pronaći nešto za sebe. Osim udžbenika za učenje francuskog, u knjižari ima niz djela prevedenih na nekoliko jezika. Ja tražim imati knjige. Kad imam jedan knjige koji je vezano sa Hrvatska i nešto to, ili povijest i nešto tako, tražim imati taj knjige ili neki poznati knjige na svijetu, trebam imati knjige na razne jezike. I tako imam, kao sam rekao, imam Jergović, ali Jergović imam na francuskom, na hrvatskom naravno, ali na engleskom, imam na njemačkom i to je interesantno. I prodajemo puno od Ivo Andrić, naravno, od Nadrini Cuprija, pa to prodajemo na 5-6 jezika. Joseph Lecor je nakon 3 godine gostovanja u Zagrebu na mjesecu frankofonije ove godine odlučio posjetiti Koprivnicu te time dodatno obogatiti zanimljiv program koji su pripremili iz francuskog kruga Koprivnica. Dakle, održali smo radionice francuskog jezika za djecu u knjižnici u vrtiću Tretinčica. Sad trenutno imamo kutak knjiga, promociju francuskih knjiga, koje su i udžbenici i literatura za djecu i odrasle i beletristike i slično. Slijedi nam i kinoprojekcija u kino Velebit sa 4 francuska filma i jednim švicarskim i koncert francuske šansone. Ljubitelji 7. umjetnosti moći će već od ove nedjelje uživati u filmovima francuskog govornog područja, a u četvrtak se zabaviti uz melodije francuskih šansona.
O važnosti školskih knjižnica raspravljalo se na županijskom okruglom stolu pod nazivom Školska knjižnica u suvremenoj školi. Koje su se teme dotaknule, pogledajte u idućem prilogu. U knjižnici i čitaonici Fran Galović u Koprivnici, u suradnji sa Županijskim stručnim vijećem školskih knjižničara Koprivničko-križevačke županije, održan je okrugli stol na temu javnog zagovaranja školskih knjižnica osnovnih i srednjih škola u županiji. Pa evo, ovaj skup smo organizirali radi toga da se na jednom mjestu zajednički okupe školski knjižničari, ravnatelji škola i predstavnici osnivača škola, znači predstavnici naše županije i gradova koji su osnivači škola, kako bi se mogli dogovoriti i bolje u buduće surađivati vezano za unapređivanje rada školskih knjižnica. Matična služba se između ostaloga bavi unapređivanjem rada školskih i narodnih knjižnica u svim segmentima toga rada, od nabave knjižnične građe preko njezine obrade i posudbe do animacijskih aktivnosti. Zato nam je jedan od zadataka upravo da i educiramo i informiramo sve one koji su u taj lanac uključeni, da što više možemo pomoći razvoju knjižnica kako bi što bolje funkcionirale. Na skupu pod nazivom Školska knjižnica u suvremenoj školi, zašto je važna i koji su temelji za njen stručan rad, održana su i stručna izlaganja. Evo, imamo u gostima, jako nam je drago zbog toga, naše dvije savjetnice, profesoricu Miru Zovko, višu savjetnicu iz Ministarstva znanosti i obrazovanja i našu savjetnicu za školske knjižnice iz Hrvatskog zavoda za knjižničarstvo, gospođu Fridu Bišćan. Biće riječi osobito o tome kako poboljšati obnovu fondova, odnosno nabavu knjižnične građe za školske knjižnice, koja je već posljednjih, mogli bismo reći, i 10 godina jako u lošem stanju, budući da namjenskih sredstava za nabavu knjižnične građe u školskim knjižnicama nema, niti sa strane osnivača, niti sa strane ministarstva, i to je veliki problem s kojim se nose školske knjižnice. Na nivou Koprivničko-križevačke županije ima jako dobrih primjera školskih knjižnica, a sve školske knjižnice u županiji, njih 33, ekipirane su stručnim knjižničarima. Većina njih ima dobre uvjete te kvalitetan i bogat fundus knjiga, iako ima i onih gdje bi poboljšanje bilo potrebno. Novi nosač zvuka iz podravskog cvetnjaka folklornog ansambla Koprivnica prošlog je tjedna promoviran koprivničkoj publici i ljubiteljima tradicije. Ovim albumom koprivnički folkloraši sačuvali su od zaborava niz podravskih melodija i napjeva. Na znanstvenom odjelu Koprivničke knjižnice i čitaonice Fran Galović održala se svečana promocija novog nosača zvuka folklornog ansambla Koprivnica, koji donosi 27 pjesama, napjeva i melodija iz Podravine pod nazivom Iz podravskog cvetnjaka. Pa meni je jako drago da je CD izašao i da sam imao priliku čut ga među prvima i vidjeti svih 27, ako se ne varam, dobro brojeva, koji pokazuju silno bogatstvo, raznolikost i znanje zapravo priređivača, odnosno svih onih koji su odlučivali o tome što izabrati i kako ih složiti na sam CD. Tu ima pjesama, dakle samo vokalnih izvedbi, instrumentalnih, miješanih, vokalno-instrumentalnih, različitih instrumenata, izvrsno otvirano, izvrsno otpjevano. S užitkom sam ga slušao, ja sam siguran da će i publika, široka publika, a najviše podravci i članovi društva uživati u tome što je evo, ova generacija folklornog ansambla učinila i snimila s podravskog cvetnjaka. Svaki nije srce svoje, miruj srce moje. Recenzent na albumu je dr. Tvrtko Zebec sa Instituta za etnologiju i folkloristiku, koji je i sam istaknuo značaj ovog nosača zvuka sa etnološke strane za podravski kraj, a što je bila i glavna nit vodilja u samom stvaranju albuma. Pa mislim da je veliki značaj za cijelu Podravinu i za grad Koprivnicu, jer ovaj kraj ne može se baš pohvaliti da ima dovoljan broj zabilježenih pjesama i napjeva, iako je Podravina puna prekrasnih bisera folklornih, ali nažalost nije dovoljno popraćeno sa nosačima zvuka ili DVD
medije. A za folklorni ansambl to je dokaz da ozbiljno radi, da smo na CD stavili ne samo pjesme koje su istražili, zabilježili naši cijenjeni znanstvenici, etnomuzikolozi, dr. Vinko Žganec i dr. Ivan Ivančan, nego da smo ih sami istraživali i na CD-u imamo pjesme koje nisu toliko poznate i nisu izvođene, a zaslužili su da budu zabilježene i da ih predamo za naše buduće generacije, da predamo našim štovateljima hrvatske tradicijske glazbe. Problemi s kojima se amateri u kulturi susreću u radu nisu zaobišljeni i folklorni ansambl Koprivnica, stoga je snimanje ovog albuma potrajalo nekoliko godina. Danas, kada je album u rukama slušatelja, zadovoljstvo ne kriju ni članovi, a ni voditelji u ansamblu. Pa bilo je dugotrajno i mukotrpno, mislim. Mijenjale su se generacije pjevača, snimali se novi aranžmani, tako da je to bilo dosta posla i to se zavuklo, to snimanje, nekoliko godina smo mi to snimali. I sretan sam, stvarno sam sretan da je taj CD konačno ugledao svjetlo dana. Eto, rad u ansamblu je vrlo dinamičan, svaki dan je jedno novo iskustvo, mladost, mnogo prelijepih stvari. Vrlo je lijepo raditi sa takvim entuzijastima kakvi su folkloraši, plesači i svirači. Etnolog i etnokoreolog dr. Stjepan Sremac rad folklornog ansambla Koprivnica prati i dugi niz godina. Izdavanjem ovog nosača zvuka ističe kako je ansambl trajno zabilježio vrlo važan dio tradicije Podravine. Najprije se kreće sa istraživanjem, pa se onda to što se prikupilo istraživanjem, onda se to zapiše. I najčešće to ostaje onda zapisano, dobro je na taj način sačuvano, ali kad se to onda i oživi, kad se od toga napravi živa izvedba, onda to dolazi do svoje pune vrijednosti ili postignut glavni cilj, a to je da je ono što je prikupljeno, što je pronađeno, na neki način spašeno, to se sada prezentira svima onima koji su zainteresirani za tako nešto. Uspješan rad koprivničkih folkloraša dr. Sremac ističe kao odličan primjer. To je dokaz da nije bitno biti u velikoj sredini, nego je bitno imati zainteresirane ljude, dobre, stručne, entuzijastične i dobro obrazovane osobe. Kad to imaš, onda se može napraviti ansambl koji može konkurirati i takvim sličnim ansamblima i u većim pa i najvećim našim gradovima. Promocija albuma iz Podravskog cvetnjaka nazočila je i zamjenica gradonačelnika Ksenija Ostriž, a mnogobrojni ljubitelji tradicije, glazbe te rada i dijela ansambla uživali su u kolažu pjesme, tradicijskog ruha i stručnog osvrta iz Podravskog cvetnjaka. Dragi gledatelji, bilo je to sve u ovotjednoj emisiji Podravine i Prigorje. Pjesmom smo došli do kraja, a u veselom tonu pozdravljamo vas iz Koprivnice.